Na raskrižju putova županijske ceste Virovitica-Kutina i Bjelovar-Daruvar, na granici Slavonije, Moslavine i Bilogore, smjestili su se veliki Zdenci. Ovo tranzitno mjesto, koje oduvijek bilo čvorište trgovačkih putova, pripada Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji i gradu Grubišno Polje. Teritorijalno se naslanja na male Zdence, a sam naziv mjesta otkriva nam bogatstvo vodenog resursa ovoga kraja. Ovaj cijeli kraj uz Poilovlje je jedan bazen pitke vode. Mi trenutno imamo blizu 100 litara vode u sekundi izvorišta. Već je napravljen magistralni vodovod do Daruvara, Končanice, Dežanovca, koji bi se htjeli priključiti na bunare. Povijest nam priča kako su veliki Zdenci godine 1478. bili domaćin Hrvatskome saboru, koji je sazvao hrvatski ban Ladislav Egevarski po nalogu hrvatsko-ugarskog kralja Matije Korvina. Željelo se organizirati obranu protiv Turaka. Tu je bila granica Osmanskog carstva. U novije doba domovinski rat ostavio je tragi i ovdje. Nekoć je najveći ekonomski pokretač svega bila Zdenka, mljekarska industrija, koja je zapošljavala velik broj radnika, a imala je oko 20.000 kooperanata. Ali oni su i dalje možda najjača tvrtka na našem području. Tu je i farma muznih krava. Želimo biti energetski neovisan grad, tako da imamo dve energane od 5 megavata i pola megavata na obnovljive izvore energije. Oni su nukleus pokretanja i nekakvih drugih sadržaja, posebno povrtlarstva i tako dalje. Nadamo se da ćemo to skoro i kapitalizirati, što otvara nova radna mjesta. Zdravko je vlasnik tvrtke koja djeluje već 20 godina i zapošljava 4 zaposlenika. Veći dio se bavimo poljoprivredom sa 4 vrste djelatnosti. Znači, proizvodimo i prodajemo pšenicu, repicu, kukuruz i soju. To nam je na neki način osnovna djelatnost. Imamo trgovinu rezervnih dijelova, novih dijelova uvoz iz Poljske i rabljenih dijelova većinom uvoz iz Njemačke. Za gospodarski uzlet važni su poticaj lokalne samouprave. Provodimo program pomoći u kući i program za želi. Evo, neki dan smo zaposlili još 20 žena u novom programu gdje obilazimo skoro 200 domaćinstava, gdje ih pomažemo i financijski i edukativno. A što se tiče gospodarstva, negdje 700.000 kuna ove godine iz proračuna je pomoći OPG-ima, malim OPG-ima i malim poduzetnicima. U velikim i malim Zdencima živi oko 1100 stanovnika. Više od 16% je češke nacionalnosti. Oni su ovdje još iz doba Marije Terezije, koja ih je ciljano doseljavala. Mnogi od njih bili su vrsni zanatlije, čime su podigli standard domicilnog stanovništva. Hrvatska im je postala druga domovina, a danas im je prva. Udruga Češka beseda njeguje običaje vezane uz njihovu kulturu. Ovdje se u Češkoj besedi, veliki i mali Zdenci, njeguje običaji, kultura, jezik, a recimo u školi imamo 30-ak djece koji se uče češkom po modelu C. To znači da oni već tu u svojim prvim, recimo, učenjima saznaju i od roditelja, a i u školi o jeziku, pismu češke nacionalnosti. Naša beseda je organizirana u 5 skupina. To su 3 folklorne skupine, zovu se Vodička, a Vodička bi vam u prevodu bilo voda, Zdenac, ovo su Zdenci. Najmlađa skupina, srednja skupina i velika skupina, tako smo ih imenovali. Imamo zbor Zdenčanke i imamo limenu glazbu. Bona i Nives pokazali su nam fragmente nekih poznatijih plesova. Pripadam u starijoj plesnoj skupini Vodička. Isto tako plešem od svoje 6. godine. Dok sam ove sve godine ovdje, dok boravim, mnogo sam naučila svoj češki jezik. Plešem već nekih 8 do 9 godina. Na svakoj probi se lijepo družimo. Dakle, na nastupima je super ekipa. Pa znači mi to puno, jer
njegujem češku tradiciju time. A župnik Večeslav njeguje vjerski život župljana. Ovdje na ovim prostorima jednostavno i u ovakvoj situaciji svećenik mora biti prisutan s narodom. Ne samo što se tiče crkvenih stvari, nego što se tiče bilo kakvih događanja. Nastojimo onoliko koliko je moguće biti prisutan i recimo i preko gradskog radija Grubišno polje, isto tako svaki drugi tjedan je emisija. Dakle, ima župni listić koji nastojimo u više primjeraka množiti pa podijeliti tim starima i bolesnima. Sama župa svih svetih, velikih i malih Zdenaca, osnovana je 1994. Prije toga, mali Zdenci pripadali su župi Grubišno polje, a veliki župi Hercegovac. Crkva je niknula u nepunih 8 godina. Stjepan je tada bio u odboru za izgradnju crkve. Najveću doprinos tome su dali sami vjernici svojim doprinosima, gdje su se odazvali zaista u velikom broju. Normalno bilo je pomoći i od nadbiskupije, nešto zagrebačke, i pošto nije bilo onda bjelovarske biskupije, i grada Grubišnog polja, koji su nam zaista puno pomogli u samim početcima i dalje nas pratili kroz naš rad. Veliki Zdenci iznjedrili su poznato ime klasika dječje književnosti Matu Lovraka, koji je svojedobno bio učitelj u staroj školi. U Zdencima je nastao poznati roman Družba Pere Kvržice. Područni dječji vrtić Tratinčica otvoren je 1981. na inicijativu mjesne zajednice. Mljekarska industrija Zdenka ustupila je dio svog zemljišta za njegovu izgradnju, a pomogla je i financijski. 18 dječice uživa sve blagodati vrtićkog odgoja. Voliš ići u vrtić? Da. Što ti je najljepše u vrtiću? Igrat se. Što se voliš igrati? Legisa. Voliš crtati? Da. Što crtaš? Sunce, mene, tato i mamu i Gregora i baku i drugu baku i dedu i pezeka i mace i druge mace i pezeka velikoga. Daj mi reci, s čim se ti najviše voliš igrati u vrtiću? Autići? I za kočkicama. Ime? Za kočkicama i za egićima. Zbog polaska u osnovnu školu je socijalizacija u predškolskim ustanovama vrlo važna, ne samo kod nas, nego svuda. Djeca su, znači, međusobno upoznaju, slobodnija su pri polasku u osnovnu školu, steknu određene grafomotoričke vještine i lakše im je sladati školske obveze. A kakve poticaje daje lokalna samouprava obiteljima? Za novorođenu djecu dajemo 2000 kuna za novorođenu i 3000 za svaku narednu. Mi smo već prije 10 godina već smo u programu pomoć za novorođenu djecu, pomoći za mlade obitelji. Financijsku potporu dajemo i za mlade obitelji. Kupovali smo ili nabavljali smo knjige za osnovnoškolce, sad je u to uskočilo ministarstvo, ali mi dalje negdje 300.000 kuna plaćamo radne bilježnice, mape i tako dalje. Ove godine smo uveli po prvi puta za srednju školce ko upiše prvu godinu 1000 kuna naknade za nabavku knjiga. Na nogometnom terenu Hrvatskog nogometnog kluba Zdenka 91. upravo se odmjeravaju snage ekipe domaćina i ekipe Beška Brezovca. Domaćini su u plavim dresovima. Rekreaciju pasivnijeg tipa pruža ribnjak Zdenkina rekreativnog centra, čekajući i svoje ribiće. A negdje čekaju svoj plijen brojni lovci lovačkog društva Srndać. Ovaj kraj može se pohvaliti po najmanjem broju izgreda. Najmanje prekršajnih i kriminalnih radnji. Možda se razlog tomu krije u dobrim ljudima, u dobrom vodstvu ili možda u samom titularu župe, u mnoštvu svetih koji s neba vjerno prate i zagovaraju svoje mještane, a možda od svega ponešto.